Svakog ljeta ista dilema. Raditi ili se zabavljati? Kod nas rad ne isključuje dobru zabavu. Ovu ljetnu praksu odlučili smo posvetiti studentima koje zanimaju Embedded, Frontend i .NET. Praksa će se provoditi tijekom srpnja i kolovoza uz mentore pune znanja, dobar džeparac, fleksibilno radno vrijeme i plaćeni ručak. Od ove godine Mobilisys je dio korporacije SICK, što nam omogućuje da surađujemo sa stručnjacima i kolegama diljem svijeta i lokalno gradimo SICK centar kompetencija za digitalne usluge. Neformalna druženja nakon posla nisu obavezna, ali zasad se na njih nitko nije požalio. Želiš doći u Mobilisys i postati dio tima? Nemoj čekati. Pošalji nam svoj životopis na careers@mobilisys.hr najkasnije do 5. lipnja. Vidimo se u Mobilisysu. Mobilisys.